Lijep vam pozdrav, dragi naši gledatelji. Dobrodošli u prijepodnevni program Plave Vinkovačke televizije. Vi koji ste se možda sada tek probudili, vama želimo dobro jutro, a vi koji ste već od ranog jutra na nogama, nadamo se kako ćete, barem onako usput, baciti oko na ekran i pogledati što vam to sve danas donosimo, a niz je zanimljivih sadržaja. S vama smo kao i svakoga dana od 11 sati pa sve do 12 sati i 30 minuta, a evo što to donosimo. Izgradnja reciklažnog dvorišta, projekt prekogranične suradnje s Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom, izgradnja dvorane vrtića, sanacija i izgradnja cesta, projekt Zaželi. Neke su od aktivnosti koje se provode u općini Stari Jankovci, koja ovoga tjedna obilježava svoj dan. S kojim projektima se još mogu pohvaliti, u dnevnom divanu čućemo od načelnika Dragana Sudarevića. Socijalna i motivacijska potpora hrvatskim braniteljima, naziv projekta kojega sufinancira Europa, a provodit će ga Udruga policije Vukovarskih branitelja Domovinskog rata. Cilj, osigurati psihosocijalnu potporu hrvatskim braniteljima. U dnevnom divanu uživo se uključujemo u uvodnu konferenciju. U proteklih godinu dana barem jednu knjigu pročitalo je 42% građana Hrvatske, što je pad u odnosu na godinu ranije kada je čitanost iznosila 56%, pokazuju objavljeni podaci o čitanosti u Hrvatskoj. Kako bi se promicala knjiga i kultura čitanja, održava se Noć knjige kojoj se već godinama priključuje i Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci. O svemu ovome govorimo u idućih sati pol vremena, no na samom početku emisije, kao i uvijek, informativni dio, vrijeme je za vijesti. Nakon uskršnje stanke, aktualnim satom počela je 12. sjednica Hrvatskog sabora. Nikola Grmoja iz Mosta na početku je predsjedniku sabora Gordanu Jandrokoviću rekao da ga moli da bude razuman i točku o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa stavi na dnevni red u razumno vrijeme. Vaš zahtjev je uvršten prvi dan nakon što ste podnijeli zahtjev. Iznimno sam korektno uvrstio vašu točku i odbijam vaš prigovor, rekao mu je Jandroković. Gordan Maras ponovno je upozoren da njegova naljepnica kojom promovira svoju kandidaturu na evropskim izborima krši pravila te da će biti prijavljen etičkom povjerenstvu. Želimo veće mirovine za naše građane, rekao je ministar Marko Pavić Tomislavu Sokolu na pitanje o ciljevima mirovinske reforme. Dodao je da se htjelo riješiti i nepravilnosti i nejednakosti, a treći cilj je prema ministrovim riječima bilo ojačati mirovinski drugi stup. Predstavnici vlade odgovarat će na zastupnička pitanja, a među onima koji će postavljati pitanje predstavnicima vlade 30-ak je onih koji su na listama za evropske izbore. Branko Bačić, predsjednik Kluba zastupnika HDZ-a, uoči aktualnog prijepodneva odgovarao je na pitanja novinara. Održan je sastanak kluba na kojemu nije bilo potpredsjednika sabora i zamjenika predsjednika HDZ-a Milijana Brkića. Bačić je potvrdio da Brkića nije bilo na sastanku i rekao da se ispričao za nedolazak jer je jutros imao neke obaveze. Što se tiče rada gospodina Brkića u saboru, tu apsolutno nema nikakvog problema, rekao je Bačić. Upitan šteti li Brkić HDZ-u i predstavlja li uteg za stranku, Bačić je spomenuo izjavu predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića, koji je jučer, nakon sastanka užeg predsjedništva HDZ-a, rekao da je Brkić iznio svoju stranu, ali da će se pustiti institucije da rade svoj posao, nakon čega će se vidjeti što dalje. Nemam što dodati na ono što je premijer rekao, kazao je Bačić. U petak navečer u vukovarskom prigradskom naselju Lipovača na nogometnom igralištu poderana je hrvatska zastava, u subotu je zamijenjena, a u nedjelju je i ta nova zastava uništena. Ovaj slučaj nije jedini. Prošloga tjedna na gradskom stadionu u Borovu naselju na ćirilici su ispisani grafiti neprimjerena sadržaja. U tijeku su policijski izvidi. Turistička zajednica grada Vukovara dobila je novi izgled, ali i funkciju. Postala je regionalni centar mobilnosti koji će imati funkciju pružanja svih informacija o mogućnostima putovanja održivim sredstvima mobilnosti u užem i širem području Vukovara. Kroz projekt je formirana mreža od 10 dunavskih bisera turističkih destinacija uzduž Dunava, a hrvatski adut je upravo Vukovar.
gdje smo zapravo nastavili promovirati tu priču grada Vukovara kao grada na Dunavu, povezan u sklopu Dunavske strategije sa ostalim podunavskim zemljama i gradovima koji leže na Dunavu, i to nam je u europskom smislu priča od izuzetnog značaja. Potencijal rijeke Dunav i u gospodarskom i u turističkom smislu je apsolutno nemjerljiv. Prema tome vrlo je važno biti jedan od ovih gradova, dakle ovdje je 9 zemalja, 15 projektnih partnera kroz koji se evo ne samo i povezujemo, nego stvaramo nove prilike. Kroz tu sinergiju, suradnju i grada i turističke zajednice i ovih europskih projekata, mislim da zaista postajemo jedna nova turistička destinacija u europskim okvirima, atraktivna upravo zbog te održivosti, odnosno održive mobilnosti odlaska iz jednog bisera u drugi, ne koristeći osobni automobil, nego koristeći upravo javni prijevoz, bicikl, brod, elektrosolarni brod i slično. Zbog radova na vodoopskrbnom sustavu u Ceriću, a kojima je cilj podizanje tlaka u vodovodnoj mreži, u sljedeća 2 do 3 dana moglo bi doći do zamućenja vode. Iz Vinkovačkog vodovoda mole korisnike za razumijevanje. Vrijeme danas djelomice sunčano, prijepodne uz oblačenje vrijeme mjestimice će biti kiša u gorskim predjelima i na sjevernom Jadranu. Poslije podne i navečer su uz umjeren razvoj oblaka, uglavnom u unutrašnjosti mogući lokalni pljuskovi. Vjetar povremeno umjeren južni i jugoistočni, u gorju ponegdje i vrlo jak jugozapadni, a duž obale umjereno do jako jugo. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 19 do 24 stupnjeva Celzijevih. Nakon vijesti, evo u nastavku i nekoliko servisnih informacija, koristit će vam pogotovo ako planirate nekakvo putovanje. Hrvatski autoklub upozorava na oprez zbog psa na autocesti A1 Zagreb Split Ploče između čvorova Otočac i Perušić. Kolona vozila na autocesti A1 Zagreb Split Ploče u zoni radova proteže se oko 2 km. Kolnici su mjestimice mokri ili samo vlažni i skliski. Mogući su odroni. Magla mjestimice vrlo gusta, smanjuje vidljivost u Gorskom kotaru, a ima je i na autocestama A1 Zagreb Split Ploče između Lučkog i Karlovca, te A6 Rijeka Zagreb između vijadukta Bukovo i tunela Tuhobić, te između tunela Rožman Brdo i Veliki Gložac. Hrvatski autoklub vozačima savjetuje da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, te održavaju sigurnosni razmak između vozila. A sada vrijeme je za naše marketinške minute. Ostanite s nama, brzo se vraćamo. Thank you.
Kemal Monteno davno je napisao za Terezu Kesoviju, no pjesma je popularnost stekla tek unazad nekoliko godina. Danas gotovo da nema svadbe ili koncerta na kojima se ne izvodi, bilo u tamburaškom, klapskom ili u nekoj drugoj verziji. A kako je sve vremenski hit Moja posljednja i prva ljubav otpjevala Mija Dimšić, danas ćemo čuti u hitu dana. Ti si drag mnogim drugim ženama, al ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. U noć povedi me, grli me i ljubi me, iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život je ljubav. Ovoga tjedna općina Stari Jankovci obilježava svoj dan, nešto ćemo detaljnije o tome čuti od našeg prvog današnjeg gosta. S nama je načelnik općine Stari Jankovci, Dragan Sudarević. Lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepo i hvala na pozivu. Evo dakle, cijeloga tjedna događaju se razno razne aktivnosti u okviru proslave Dana općine, ali nešto ćemo kasnije malo o tom programu. S čime se možete pohvaliti od posljednjega Dana općine u protekle godinu dana? Što se u općini promijenilo na bolje, naravno? Puno stvari se promijenilo na bolje. Ja se nadam da naši mještani to uviđaju. Sam dan općine je inače 24. Ali evo, kroz prošlu kalendarsku godinu, 2018.
godinu. Sam proračun koji najbolje reflektira stanje unutar općine. Naš proračun je tradicionalno blizu 10 miliona kuna, ali evo prošle godine smo imali izvršenje kroz 2018. godinu 19 miliona kuna. Jasno da jedna godina ne može biti odrastanja koje je u općini, ne možemo vidjeti perspektivu, ne možemo vidjeti napredak i unutar naše ovlasti naši mještani to ne mogu vidjeti, ali evo kroz 19 miliona kuna, kroz jednu kalendarsku godinu mi smo u biti u okviru naših ovlasti pokrili dvije kalendarske godine. Mm-hmm. Uvjeren sam kroz 2019. godinu da će naš proračun, izvršenje samog proračuna biti puno veće. Kako je došlo do tog povećanja? Do povećanja je došlo isključivo sredstvima Europske unije, mogućnostima koje nam pruža Europska unija kroz apliciranje projekata. Najvredniji projekt koji je bio potpisan krajem 2017. u provedbi 2018-2019. i čuveni projekt Zaželi, ali evo kroz provedbu još nekih projekata, najznačajnijeg i financijski najizdašnijeg projekta braće Radića Nikole Tesle, 4 miliona i 300 tisuća kuna, kroz proširenje dječjeg vrtića kojeg smo pustili u rad 2014. godine sa željom da ga proširimo, ali uslijed nekih zakonskih obveza koje je spuštena na lokalnu samoupravu predškolskog odgoja, mi smo bili prinuđeni da proširimo dječji vrtić. Ove godine proširujemo dječji vrtić 1 milijun i 500 tisuća kuna. Dobro, to je lijepa vijest, znači da ima djece u općini. Vrtić je prvotno bio kapaciteta 35 djece. Kad smo radili novi vrtić, projektirali smo ga i izgradili 2014. s kapacitetom od 55 djece. Kažem, uslijed tih zakonskih obveza i predškolskog odgoja, mi smo bili prinuđeni, ali evo s pomoć Ministarstva demografije idemo u proširenje multifunkcionalne dvorane. Znači, vrtić u općini Stari Jankovci je proširen, sad će biti kapaciteta 80 djece, pruža usluge vrtićkoj djeci, pruža usluge predškolskom odgoju koji je besplatan. Vrtić, osnivač dječjeg vrtića i ujedno komunalnog poduzeća je općina Stari Jankovci, sufinanciramo rad dječjeg vrtića. Nemamo jasličku dob, ali je općina Stari Jankovci u maksimalnom iznosu ili ti 800 kuna po djetetu sufinancira i jasličku dob i u sve ove mjere poticajne, to je znači od rođenja, jasličke dobe i vrtičke dobe, mi stojimo iza naših sumještana. Spomenuli ste niz započetih projekata koje sufinancira Europa, znači zapravo da koristite te EU fondove? Jer mnoge općine postoje koje baš ne povlače sredstva. Ma, ja vjerujem da sve lokalne samouprave koriste ta sredstva, ali evo, fiskalna mogućnost nekima nije dopuštala. Lokalna samouprava kao treća razina vlasti je suodgovorna i odgovorna da bude prvi kritičar ove gornje dvije razine vlasti. I mi smo počesto bili kritičari i bit ćemo kritičari, ali kad neka treba pohvaliti, ja bih iskoristio 2018. godinu. Uslijed zakonskih promjena, prvotno Ministarstva financija i ministra Marića, koji je kapitalnom svojom odlukom decentralizirao sredstva, spustio na nižu razinu vlasti kroz Zakon o financiranju jedinica lokalne i regionalne samouprave, konkretno na našoj općini. Spomenuo sam 10 miliona kuna nam je izvorni proračun, on je nama ostavio sredstva od 5,5 miliona kuna. S tih 5,5 miliona kuna... Ali to nisu mali novci za jednu Nisu općinu. Mali novci, daleko kreativnije možemo biti, daleko opušteniji možemo biti i doslovno na svaki projekt gdje je u mogućnosti kandidirati lokalna samouprava, doslovno u svaki projekt općina Stari Jankovci je kandidirala projekt. Moramo se pohvaliti da imamo dobrih rezultata, dobrih uspjeha i tu bi morao zahvaliti kako Regionalna razvojna agencija Vukovarsko-srijemske županije, a napose za uredu za međunarodnu suradnju Tintl, kojim su osnivači 4 jedinice lokalne samouprave, odnosno 4 općine, općina Stari Jankovci, općina Tovarnik, općina Lovas i Tompojevci, te grad Ilok, koji nama sve te projekte aplicira, brojni zaposleni, brojne iskustva, brojne mogućnosti. Znači, isplatilo se udružiti zajedno s drugim općinama? Je, isplatio se. Ljudi obično imaju nekakvu averziju danas kada se spominje riječ udruživanje. Prije 10 dana sam bio u Njemačkoj pa sam vidio dobra iskustva iz Njemačke, dobra iskustva iz zapadnih zemalja. Mi se počesto zatvaramo u neke čahure i imamo averzije prema tom udruživanju. Kome će šta, kako će šta, ali evo dobro se pokazalo to udruživanje unutar jedinica lokalne samouprave. Ali kad bi reflektirao to na područje naše općine koja broji 5 naselja,
svako naselje sa svojim specifičnostima, sa multietnička, multinacionalna, svašta multi, ali unutar općinskog vijeća participira pet stranaka, pripadnici četiri nacionalne manjine, pripadnici svih pet naselja i jedino zajednički možemo riješiti sve naše probleme. I sve ove projekte što smo riješili bili su u potporu predstavničkog tijela, blagoslivani od predstavničkog tijela i sve odluke su bile jednoglasne. Znači, ne smijemo gledati pojedinačne individualne interese, moramo gledati kolektivan interes kad idemo unutar naselja i unutar jedinice lokalne samouprave, unutar županije i jedino tako možemo napraviti. Znači, ne smije biti averzije, moramo gledati malo više interese. Lijepo je čuti da postoji to jedinstvo u općini Stari Jankovci. Spomenuli ste pet naselja u okviru općine. Općina, pretpostavljamo, o svih pet naselja brine jednako. Trudimo se briniti jednako. Pet naselja unutar općine. Po zadnjem popisu, rekao sam, 4405 stanovnika. Nažalost, broj je puno manji trenutno. Dva su naselja manja po broju stanovnika, Orolik i Srijemske Laze. Dva su otprilike srednja, Slakovci i Novi Jankovci i centralno naselje Stari Jankovci, ali trudimo se prepoznati interese, potrebe svih naših mještana. To su mala naselja, dužinski to je 14 km, ali mislim da lokalna samouprava trudi se i daje jednak značaj svim mještanima unutar naše općine. Kad spomenem unutar pet naselja, to je šest grobalja, šest crkva, četiri ambulante, primarna zdravstvena zaštita, to je pet škola, to je četiri nogometna kluba, pet udruga žena, pet lovačkih udruga, četiri nogometna kluba i jako je teško tu balansirati. Ali evo ja i ovom prigodom moram zahvaliti kako predstavničkom tijelu, općinskom vijeću, tako i vijeću mjesnih odbora, što znaju prepoznati potrebe samih naselja i predstavničko tijelo ponekad bude i korektor tih nerealnih nekad ambicija pojedinaca koji si uzimaju za pravo da neke ambicije ili potrebe samoga naselja po na osob prezentiraju i da zatraže neke nerealne i financijski neisplative projekte. Kada govorimo o projektima, nekoliko ih je realizirano ili je u realizaciji, pa evo možemo krenuti redom. Izgradnja reciklažnog dvorišta, projekt vrijedan više od 2 milijuna kuna, također evropska sredstva. Koji je bio cilj? Reciklažno dvorište, to je dvorište koje je ograđeno, nadzirano, to nam je bila zakonska obveza. Reciklažno dvorište služi za primarno selektiranje otpada, realizirano uz pomoć Fonda zaštite okoliša, od pomoć fonda s kojima imamo odličnu suradnju. Unazad 3 godine, mislim blizu 5 milijuna kuna, kroz kante za primarno selektiranje otpada, 1.300.000 kuna. Nakon toga smo dobili od njih kamion za primarno selektiranje otpada, specijalizirani, koji provodimo unutar našeg komunalnog društva, koje se bavi osim skupljanja otpadom i dimnjačarskim komunalnim uslugama. Nakon toga Zeleni otoci. Ovo je četvrti projekt koji je realiziran s pomoć Fonda za zaštitu okoliša. Sama vrijednost projekta prvotno bila planirana 2.400.000 kuna. 85% sredstava je od fonda i naš udio je bio 15%, ali od tih 15%, 80% smo dobili od našeg najdražega ministarstva regionalnog razvoja i naše ministrice Gabrijele Žalac. Tako da nas fond, samo reciklažno dvorište kroz fond i kroz ministarstvo trenutno koštaju 69.000 kuna. Kako ste zadovoljni odvajanjem otpada na području općine? Kako su mještani to prihvatili? Što se tiče odvajanja otpada, mislim, to nije otpad. To je u biti sirovina koja se može iskoristiti. Od 2004. 5-6 zakona o gospodarenju otpada je promijenjeno. Mi smo unutar naše županije, rekao bi u Republici Hrvatskoj, bili prvi koji smo donijeli studiju utjecaja okolišu. Prvi smo bili za županijsko odlaganje otpada uz 2004. uz tadašnji plan gospodarenja otpadom. Dobili smo blagoslov od mještana, dobili smo blagoslov od predstavničkog tijela 2004. godine. Od tada se zakon 5 puta mijenjao. Bilo je zamišljeno 20 županijskih, pa 13 regionalnih, pa 6 regionalnih, pa udruženo. Znači, mi smo se morali usuglasiti sa svim tim zakonima i uvijek smo bili
prvi u tome i sada smo prvi. Sada imamo reciklažno dvorište, imamo zelene otoke, imamo primarno selektiranje otpadom, imamo svoj kamion, imamo najmanju cijenu odvoza otpada u Republici Hrvatskoj. Kod nas je 15 kuna odvoz fiksni dio plus ovaj varijabilni 10 kuna. Mislim da smo napravili iskorak, ali moram istaknuti nezadovoljstvo neodgovornošću pojedinih mještana. Znate, zelene otpade dovode svašta. Kažem, to nije otpad, to je sirovina. Dovode svašta, neodgovorno se ponašaju i zbog tih pojedinaca trpi cijela zajednica. Iz toga smo sad odlučili da ćemo pojačati malo komunalno redarstvo i provođenje odluke o komunalnom redu unutar naše općine. Kad vas spomenem da je samo selektiranje otpada i ta sirovina koju mi prodamo, ona je 3 puta nama prihodovnija od samoga deponiranja. Znači, svijest građana, provest ćemo sada akciju uz pomoć Tintla za edukaciju naših mještana od najmlađe dobi, od vrtićke dobi unutar škole. Znači, sad svu svoju snagu i sve svoje resurse usmjeravamo na edukaciju naših mještana. Nismo zadovoljni odnosu pojedinaca. Dobro, idemo dalje. Projekt Kompetensnet, jesam dobro rekla? Znači, poboljšanje transnacionalnog poslovnog okruženja kroz razvoj centara poslovnih kompetencija i mreža, i to djeluje ovako malo komplicirano, pojednostavljeno je to što? Pojednostavljeno je to vrlo jednostavno. Taj projekt je napravljen unutar projekta Interreg prekogranične suradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Unutar naše županije Bubamara i općina Stari Jankovci, mi smo provoditelji jednog tog projekta uz suradnji sa općinom Žepče, Razvojna agencija Žepče, Unija poslodavaca Crne Gore, to je trilaterala, i općina Tovarnik unutar naše županije. To je nastavak suradnje sa prijateljskom općinom Žepče iz Bosne i Hercegovine. Mi smo sa općinom Žepče potpisali povelju o bratimljenju ili ti prijateljskim odnosima. I ovo je prvi projekat koji je, onako rekao bih, vidljiv. Centar kompetencija, to je centar koji će u skladu sa nekim evropskim smjernicama i strategijama razvoja Republike Hrvatske na jedan inovativan način pomoći našim poduzetnicima, jer uvidjeli smo inerciju naših poduzetnika, naših OPG-a. Znači da mi njima doslovno na kućnom pragu dovedemo struku, dovedemo ekonomiste, dovedemo primjere dobre prakse kako bi oni mogli svoje ideje oplemeniti u razvoj nekih poslova koje su oni to zamislili. Ali paralelno s tim centrom kompetencija koji je otvoren u našoj općini, naša općina unazad godinu i pol dana 750 tisuća kuna izdvojila kroz potpore OPG-ima i poduzetnicima. 54 su potpore te vrijednosti. Znači, paralelno idemo potpore našim poduzetnicima i ovdje ćemo im probati te znanja i ideje prenijeti u samo djelovanje. Mm-hmm. Koliko je važno zapravo da općine, govorili smo o važnosti apliciranja na EU projekte, koliko je važno da se udruže općine preko granica, znači ta prekogranična suradnja, koliko se tu zapravo novaca može povući? Pa što se tiče novaca, to je neograničeno. Mislim, neograničeno sredstava. E sad ovisi, kad ga apliciramo, ovisno o iskustvima, o dobrim idejima, ovisno o resursima koje imamo unutar općine, samim resursima unutar ljudskih potencijala koje imamo. Mi smo tu unutar, rekli smo, Tintla udruženi, reference imamo, iskustva imamo. Iskustva odlična imamo i mi bez Tintla doslovno ne znam kako bi to iznijeli cijeli taj teret tih sredstava. Jer projekti, evropski projekti su daleko složeniji, daleko kompliciraniji za samo praćenje. Doslovno svaka lipa se prati, doslovno svaku lipu mi moramo opravdati. Kad mi radimo s našim novcima, onda i sami rokovi i puno je fleksibilnije, ali kad su evropski novci u pitanju, Tu nema doslovno ni jednog dana, ni jedne sekunde kašnjenja i tako treba da bude. Mi se s time slažemo, ali evo tu moram, kažem, pohvaliti Ured za međunarodnu suradnju Tintlu i udruženje unutar tih 5 jedinica lokalne samouprave. Ali evo, koristite dakle priliku i surađujete sa drugim općinama i u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju u Crnoj Gori. Mi naše iskustva prenosimo unutar Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ima mogućnosti kroz predpristupne fondove, tako i Crna Gora. Danas, sutra, nadamo se i Republici Srbiji. Sva svoja iskustva mi dajemo na raspolaganje u
obostranom interesu. Imamo dobra iskustva, imamo volje, imamo resurse, znači sve u cilju samo poboljšanja uvjeta življenja naših mještana. Ali kažem, moram se pohvaliti da evo, naša općina što se tiče tih sredstava jako dobro povlači sredstva, samo je bitno da tu percepciju javnosti i percepciju funkcioniranja lokalne samouprave samo da promijenimo da Europska unija nije bauk, ima svoja pravila i ako se prilagodimo, mislim da su se lokalne samouprave, županija, da se prilagodila s tim pravilima, moram isto iskazati nezadovoljstvo prema mještanima, prema našim poduzetnicima. Uvijek je neka skepsa prema tome, mi se trudimo kroz brojne radionice, savjetovanja, pozivamo, ali uvijek je neka skepsa i otpor, to tako neće biti, ali evo, mi se trudimo kroz primjere dobre prakse da pokažemo da su ta sredstva dostupna, da su ta sredstva moguća i da su ta sredstva svakome našem u mogućnosti za stvari. Upravo ovo čemu sada govorite, to je poduzetništvo u Slavonaca. Jučer sam imala priliku razgovarati o tome sa direktoricom turističke zajednice općine Njemci, koja isto tako kaže kako se čini da su Slavonci nekako ziheraški nastroja, nema to tako reći, da nema to baš neke ambicije, neke želje za nekakvim poduzetništvom. Kako to objasniti uopće? Pa najbolji su primjeri dobre prakse. Znači, primjeri dobre prakse, prošle godine unutar naše općine prvi turistički kapacitet napravljen. Znači, jedno prebivalište, noćenje u naselju koje možda nije specifično, ali možda je najmanje imalo mogućnosti za turistički kapacitet u naselju Orolik, ali evo, taj poduzetnik, ta obitelj, OPG, kroz svoje primjere, kroz svoje iskustva, mislim da će jasno i zorno pokazati da su mogućnosti ogromne. Kroz prenoćište u Oroliku prenoćili su Šveđani, Norvežani, Švicarci. Unazad 5 godina, ja bih rekao, kroz poklone koje je općina Stari Jankovci svojim suradnicima i partnerima, ljudi, mi smo imali na području općine 5 proizvoda prije 5 godina. Sada mislim da smo na razini jedno 30 proizvoda, ali isključivo kroz edukacije, kroz primjere dobre prakse, pokazivanje kako je to sve moguće, kako je to sve dostupno, kako se nama pruža mogućnost, ali evo samo ta skepsa od, valjda je to nama u mentalitetu, u mentalitetu urođeno i tu opet ponavljam, moramo promijeniti taj mentalitet, poimanje Europske unije, taj kapitalizam, kad mi to promijenimo uz sve ono što imamo kroz povijest, kroz kulturu, da smo vrijedan dio Hrvatske, da su to vrijedni ljudi, samo da taj mentalitet promijenimo i mogućnosti su nam neograničene. Kada govorimo dalje o korištenju europskih sredstava, spomenuli ste izgradnju cesta. Riječ je o koliko cesta, koji su to iznosi u pitanju i evo zašto su to važni projekti? Trenutno najvredniji projekat od osnutka općine 1993. Rekonstrukcija ceste Braće Radića i Nikole Tesle. To nam je najveća, najduža, najfrekventnija lokalna cesta. Ona cesta koja je u ingerenciji lokalne samouprave. Vrijednost tog projekta je 4 milijuna i 300 tisuća kuna. Sve su bespovratna sredstva. Paralelno s time radimo ceste lokalnog karaktera, one što su u našoj ingerenciji. Unazad 3 godine 1 milijon i 700 tisuća kuna smo izdvojili za te lokalne ceste sa mišlju i vodiljom, evo, da svaka u našo kućanstvo, da svaki naš mještanin mora imati one uvjete primjereno ovome stoljeću i vremenu u kojemu živimo. Znači da mora imati pristupni put, da mora imati javnu rasvjetu koju smo prije 2 godine rekonstruirali u LED rasvjetu. Znači svaki mještanin mora imati javnu rasvjetu, mora imati pristupnu cestu i to su neki prioriteti koji su osnova daljnjeg razvoja i ostanka naših mještana na svojim ognjištima. Koliko je općini pomogao projekt Zaželi? Provodi se u većini općina na području Vukovarsko-srijemske županije. Cilj mu je borba protiv siromaštva i socijalne isključenosti i zapošljavanje ranjivih skupina žena. Koliko je takvih zaposleno kod vas? Pa Zaželi, to je čuveni projekt. 30 osoba je zaposleno unutar naše općine, plus voditeljica i asistentica u tom projektu. Kad gledamo 32 osobe, to je 32 obitelji. I to je mimo naših ovlasti, znači zaposlenje tih ljudi. Mi ćemo stvoriti sve preduvjete.
kulturu življenja, uvjete, hortikulturu, infrastrukturu, sve što je unutar naše. Ali bitno je da se ljudi zaposle, bitno je da ljudi imaju primanja i to je onaj prvotni i jedina vodilja koja mora biti za ostanak istoka Hrvatske i u kontekstu projekta Slavonije koji se počesto spominje. Ovo je hvale vrijedan projekat, ali te žene rade za minimalac. Opet, one su zaposlene, možda nisu i celile iz naših područja, ali ono što mi provodimo i što je u našoj mogućnosti nije vrijedno onoga što može centralna država. I to je jedino, zaposliti ljude i dati im primjerenu plaću za posao koji oni odrađuju. Svi ove dakle, projekte o kojima smo govorili, tu su i ceste i reciklažno dvorište i da sad sve ostalo ne nabrajam. Evo i sami ste rekli, to nisu projekti zapravo od kojih se živi, to je samo nešto što vi pokušavate kao općina napraviti kako bi poboljšali i podigli tu kvalitetu života. Što je sa iseljavanjem na području općine? Pa evo sad smo imali blagdan Uskrsa pa smo vidjeli koliko je naših sumještana bilo prisutno. Znači kad se vratilo, pa moram reći da sam neugodno iznenađen koliko je to ljudi odselilo iz naše općine. Reći vam podatak iz 2018. godine. 65 preminulih, 50 prvašića upisano i 20 rođenih. Znači, to su podaci koji su alarmantni, koji zorno pokazuju stanje kako je, mada volim reći da je naša općina naslonjena na tri urbane sredine, grad Vinkovci, Vukovar i Otok. To kod nas možda nije toliko izraženo, ali kad se sjetimo, kad uzmemo podatke od prvog popisa, modernog popisa 1857. mi smo na stanju po broju stanovnika od prije 170. godina. Znači, stanje je alarmantno. Spomenio sam ingerencije i ovlasti. Sve ovo što mi činimo, ništa nije vrijedno osim da centralna država poduzme korake u vidu povećanja plaća, u vidu smanjenje parafiskalnih nameta, poreza za poduzetnike. To je jedino što može zadržati naše mještane. Ovo sve mi možemo stvoriti uvjete, ugodu života, ugod ovoga, ali ništa nije vrijedno. I sve ove mjere koje mi donosimo od predškolskog odgoja, vrtića, jaslica, subvencioniranje, to su sve poticajne mjere. Mi dajemo i 10.000 kuna za kupnju nekretnine po djetetu. To su sve poticajne mjere i nijedna od tih mjera neće uvjetovati neku obitelj da dobiju novoga člana ili da dosele u našu obitelj, u našu općinu. To su znači samo poticajne mjere koje... Očekujete dakle od države da nešto napravi? Samo isključivo od države. Kad bi radili neku kalkulaciju koliko mi novaca imamo, kad bi mi pomogli doslovno svakoj obitelji, kad bi ugasili javnu rasvjetu, vrtić, kad bi sve ugasili, to je minorno i zanemarivo koliko mi možemo obitelji pomoći. A doslovno pomažemo. Znači, od autobusa, od javne rasvjete, od ceste, od kortikularnog uređenja, od domova zdravlja, od vrtića, uređenja grobalja. Ali ono kad bi mi sve to ugasili, kad bi mi doslovno direktno obitelji to ubrizgali, to su minorna sredstva i nisu vrijedna tih sredstava doli država povećanja plaća 30, 20, 30%. Znači, mi se u ova naša sredstva ne uzdamo, ne očekujemo. Na nama je da stvorimo uvjete da budemo jednakopravni urbanim sredinama uz pogodnosti onih ruralnih sredina, ali samo isključivo povećanje plaća naših mještana. Kada spominjete stvaranje uvjeta, spomenuli smo školarce, studente, na koji način im pomažete? Školarce u osnovnoj školi, dvije su matične škole, tri područne škole, 340 je učenika, znači kupujemo bilježnice, radne bilježnice, preobuću, plus 800 kuna roditeljima za opremanje prvašića, plus 300 kuna za opremanje od 2. do 8. razreda, plus subvencioniranje prevoza srednjoškolcima, nagrađivanje studenata. Sva ona sredstva koja mi iznađemo, sve usmjeravamo na našu djecu i to je prioritet djece od rođenja. I mislim da smo jedini na županiji koji smo uključeni. Prošli tjedan smo imenovali u povjerenstvo za općina Prijatelj djece. To je jedan projekt koji se provodi na nacionalnoj razini. U našoj županiji samo je Vinkovci kao grad
prijatelj djece. To je jedan akt koji smo donijeli. Osnovali smo to povjerenstvo, ali koji će biti u buduće obvezujući za predstavničko i izvršno tijelo da sve ove aktivnosti koje provode u interesu djece i njihovih. Da, to sam htjela pitati, što to zapravo znači općina prijatelj djece, što bi to podrazumijevalo? To znači da našoj djeci unutar naše lokalne samouprave pružimo sve one mogućnosti koja djeca zahtijevaju. Koja djeca zahtijevaju i koje su u mogućnosti da djeca imaju u urbanim sredinama. Počesto kad se spomene ruralne sredine, smatra se da su ta djeca zapostavljena, ali evo mi kroz brojne projekte, kroz, rekao sam, ovo sufinanciranje, imamo brojne edukacije, imamo kazalište u našim selima, imamo edukacije engleskog jezika u našim selima, imamo plesove u našim selima, imamo školu košarke u našim selima, imamo brojne udruge, nogometni klubovi gdje naša djeca besplatno igraju nogomet. Apeliramo i evo, molimo i roditelji, povjerenstvo imenovano od svih dionika, od vrtićke dobi, školske dobi, od roditelja, jedinice lokalne samouprave, da to prinesu sa svojim prijedlogom. I svaki projekt koji je bio u interesu djece jednoglasno je na općinskom vijeću donesen i nikada djeca nisu bila uskraćena sa nijednom aktivnosti u našim, rekao bih, ruralnim sredinama ili ti na selu. Program obilježavanja Dana općine ovoga tjedna se obilježava. Što je sve obuhvatio? Niz je tu raznih sportskih i drugih aktivnosti. Pa sam Dan općine inače 20. ali zbog uskršnjih ovih blagdana program smo počeli smo u subotu sa četiri aktivnosti. Imali smo lovačka udruga u Novim Jankovcima, Glinene golubove, imali smo tradicionalni šahovski turnir, imali smo druženje ribića u Starim Jankovcima, imali smo prezentaciju Airsofta. Sama centralna proslava je u petak nadolazeći svečanom sjednicom i dodjelom priznanja. Ove godine imamo 3 priznanja. Poslije toga slijedi tradicionalni teniski turnir u Novim Jankovcima i tradicionalna fišijada u Sremskim Lazama. I sve ćemo mi to popratiti u našim idućim informativnim emisijama. Vama hvala na gostovanju. Hvala vama na praćenju. A mi, poštovani gledatelji, odlazimo u Vukovar. Socijalna i motivacijska potpora hrvatskim braniteljima, to je naziv projekta čiji je nositelj Udruga policije vukovarskih branitelja Domovinskog rata, a cilj mu je osigurati psihosocijalnu potporu hrvatskim braniteljima i članovima njihove obitelji. Uvodna konferencija projekta upravo je završila, a više o samom projektu reći će nam naša Jasna Matija Sabljo, koja se uživo javlja iz Vukovara. Jasna, dobar ti dan, izvoli. Lijep pozdrav svim gledateljima Dnevnog divana. Upravo Željka, kao što si i rekla, završila je konferencija, zapravo predstavljanje. I sa mnom u društvu je voditeljica projekta, pa ću njoj dati riječ i ona će nam reći sve o projektu. Sandra Radoš je s nama. Sandra, dobar dan. Dobar dan. Evo, upravo je završilo predstavljanje projekta. O čemu je riječ? Znači, socijalno-motivacijska potpora hrvatskim braniteljima je projekt koji je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda od strane Europske unije. Svrha ovog projekta je unapređivanje kvalitete života i socijalna integracija hrvatskih branitelja, a naš cilj je osigurati psihosocijalnu potporu braniteljima i članovima njihovih obitelji. Koliko je težak fond, projekt? Projekt je oko 2 milijuna kuna. Bespovratna su sredstva, tako dio je. Financira i hrvatska vlada. Tako je, 15% od ukupnog iznosa je iz državnog proračuna. Koliko traje projekt i što će se sve zbivati u okviru projekta? Projekt traje 2 godine. Imamo 3 glavne aktivnosti. Radna terapija, sportska terapija i relaks terapija. Kroz radnu terapiju sadit ćemo japanske trešnje na šetnici od dvorca Elc do riječne luke Vukovar. U sportskoj terapiji imat ćemo bazen 2 puta tjedno kroz svih 20 mjeseci, a u relaks terapiji imat ćemo 2 turnusa puta u Zadar. Korisnik ovog projekta je Udruga policije vukovarskih branitelja Domovinskog rata grada Vukovara, koja je zajedno sa agencijom VURA aplicirala ovaj projekt prema Ministarstvu branitelja. On, kao što ste rekli, ima za cilj poboljšanje kvalitete života hrvatskih branitelja. Tako je. Mi još imamo i partnera na projektu, to je koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara.
Tri segmenta vrlo važno u ovom projektu koja ste nabrojali. Grad će biti lijep kada se posade prekrasna drveća. Sportska terapija će se obavljati na bazenu u Vukovaru. Kada i na koji način? Tako, na gradskom bazenu. Krećemo u 5. mjesecu. Dobit ćemo termine, to je još u pregovorima i to će, mi planiramo dva puta tjedno kroz cijelo referentno razdoblje projekta. Po dva sata, rekli ste. Tako je, po dva sata. Idete u Zadar kada je riječ o psihosocijalnoj pomoći. Tako je, tamo ćemo imati radionice sa vanjskim suradnikom, psihologom. To će također biti jedno lijepo putovanje. Biće u dva navrata, ove godine i sljedeće. I ono što bi sad ja htjela reći našim gledateljima, ono što također krasi ovaj projekt jest spoj mladosti i onih kojima je, ajmo tako reći, namijenjen ovaj projekt i sigurno potreban kako bi se poboljšala kvaliteta, a to su hrvatski branitelji. Troje dobilo mladih ljudi Vukovara posao u okviru projekta. Tako je, jako smo zadovoljni, ponosni na to. Ovo je treći predstavljani projekt ispred Ministarstva hrvatskih branitelja. Hvala vam, draga Sandra. Upravo je u tijeku domjenak i Sandra je odvojila vrijeme. Tu su brojni gosti. A ja ću pozvati gospodina Zlatka Horvata da nam se pridruži iz udruge policije koja je korisnik ovoga projekta. Lijep vam pozdrav i dobro mi došli u Dnevni divan. Pozdrav i vama i vašim gledateljima, svim gledateljima u stvari Vinkovačke televizije i svim braniteljima Vukovarsko-srijemske i širom naše lijepe. Ovo je poseban dan za sve vas, članova udruge policije Vukovarskih branitelja Domovinskog rata, grada Vukovara. Jeste, ovo je ono kruna onog našeg grada i zahvaljujem se svima koji su učestvovali u ovom projektu pomoći grada Vukovara, razvojne agencije VURA i savjeta branitelja koji su nas prepoznali kao udrugu i naš dosadašnji rad. 100 je članova koji će biti obuhvaćeni ovim projektom. Tako je, 100 članova bit će obuhvaćeno radnom terapijom, relaks terapijom i socijalno-motivacijskom terapijom. To smo mi malo u udruzi dogovorili, oni koji se budu malo potrudili u vezi sadnje ovih trešanja, oni će imati neki kao prioritet da idu na more i tako. E sad, idemo reći gdje će to se obavljati, ova radna terapija, sadnja, japanske trešnje. Evo, ja vjerujem kako mi možemo kamerom pokazati ovdje na ovom baneru kojim predstavljamo ovaj projekt je drvo japanske trešnje. Rekli ste na predstavljanju kako će ona biti posađena dušetnica ovdje uz Dunav. Da, evo kako i naša voditeljica Sandra vam to obrazložila. Još nismo definirali to, malo kasnimo tu u tom dijelu projekta, zato što su sredstva kasnije malo uplaćena, a ono u dogovoru sa strukom najbolje je kao saditi na jesen. Pa ćemo onda i sa gradom dogovoriti još, ja neke imam ideje kao predsjednik da je još neke lokacije, recimo šta ja znam, pred županijom i pred nekim tim ustanovama, još da uljepšamo malo i njihovu sliku pa da posadimo i tamo koje drvo. Evo. Što se tiče sportske terapije, evo čuli smo ići ćete na bazene dva puta tjedno po dva sata. Da, pa evo u tom dijelu mi već kao udruga i dugi niz godina djelujemo. Imamo recimo što se tiče sportske terapije, imamo termine za nogomet, imamo isto neke druge oblike, imali smo i kuglanje, a evo ovo će nam još sada poboljšati taj dio tih sportskih događanja. Zašto Zadar kada je riječ o pruženju psihoterapije? Je li to samo odlazak na more, druženje sa srodnom udrugom? Na koji način i kako ćete to provesti? Pa to je, tako je napisano u projektu kao primjer, to su izvukli oni negdje sa interneta i nije striktno to navedeno da mora baš biti Zadar. Čak i to u tom dijelu mi mislimo malo poboljšati to, nama je predviđeno 40 osoba da ide u jednom ciklusu, ali ako mi budemo mogli, autobus vozi 50 ljudi pa ćemo gledati da ako nađemo nešto i povoljnije, pa da svi idu, mislim da bude pun autobus i da popunimo to. Cilj je poboljšati kvalitetu života. Držite li da će se ona svakako poboljšati s ovim projektom, jer zaista su ponuđene zanimljive aktivnosti? Pa svakako hoće unaprijediti život branitelja i do sad smo mi u nekom smislu bili servis, znači između institucija i zahtjeva i potreba branitelja.
i tako da ovo će biti na korist i braniteljima i njihovim obiteljima. Netko je na predstavljanju ovoga projekta rekao jednu rečenicu s kojom sam se onako složila i promislila o njoj, da zapravo treba pogledati branitelje prije i poslije projekta u smislu podizanja te kvalitete. Pa evo, kažem, vidit ćemo... Da se mjeri vrijeme zapravo. Da, vidit ćemo tu sliku kada na završnoj ovoj konferenciji kad bude, onda ćemo moći nešto više o tome reći. Kažem, mi smo kao servis, nekad moramo biti i socijalna služba i doktori i sve što je potrebno u njihovim zahtjevima. Brojni su problemi, to znamo, koji muče branitelje, tu populaciju, i oni se rješavaju zaista na sve načine, kako god je to moguće. 100 ste rekli članova bit će uključeni, hoćete ih rasporediti jer ne mogu svi biti i na radnoj terapiji, i na sportskoj. Kako ćete to rasporediti? Pa to je najmanji problem. Nikad mi nismo imali... Svi su se javili. Svi su se javili, mi imamo i neki obrazac pa da oni ispune te upitnike i da izraze svoje želje u kojem dijelu žele učestvovati. A evo i ovo što ste spomenuli, recimo ova sportska terapija, u pregovorima smo za bazene i to, pa smo rekli njihovim voditeljima da dođu u udrugu, da oni predstave šta imaju u tom programu svom, da bi mogli ljudi odlučiti šta im najbolje paše. Danas je predstavljen projekt, dakle početna konferencija. Kada kreću aktivnosti? Pa aktivnosti su u neku ruku već i krenule. Evo. S ovim projektom nećete stati. Vi ste, obraćajući se nazočnima, rekli kako vi pišete projekte i želite i nadalje na ovakav način povlačiti novac i aktivirati rad udruge. Pa svakako, uz pomoć, ja kažem, Razvojne agencije grada i Ministarstva branitelja, gledat ćemo da samo pospješimo još, da uljepšamo si i život braniteljima i cijeloj zajednici. Oko 2 godine traje projekt? Da, 24 mjeseca. Ja se nadam kako će, koliko treba japanskoj trešnji da ona onako već pokaže svoju ljepotu, ne znate? Pa ja ne znam ni još kolika je visina sadnice, ali ja vjerujem, ali evo, ovim putem daću priliku i medijima da i oni kažu čovjek vredi onoliko koliko drva u životu posadi, pa ćemo dati priliku i medijima da i oni posade neku tu japansku trešnju. Gospodine Horvat, evo javno vam kažem pred kamerom i gledateljima Dnevnog divana, bit će mi posebna čast ako osobno mene kao novinarku pozovete. Hvala vam lijepo, gosti vas čekaju. I ja se vama zahvaljujem i pozdravljam još jednom sve gledatelje vaše televizije. Hvala vam lijepo i evo tu je sa nama i partner u projektu, predsjednik koordinacije Udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, gospodin Šolić, evo ga. Jedna lijepa, zaokružena, ja bih rekla, braniteljska priča u gradu Vukovaru, treći predstavljeni projekt u okviru Ministarstva hrvatskih branitelja. Tako je, treći predstavljeni projekt. Mi evo cijelo vrijeme i koordinacija i udruga policije surađujemo i kroz partnerske odnose cijelo vrijeme zajednički radimo, guramo od samog spomenika za 97 poginulih policajaca. Tako smo se uhvatili u koštac i sa ovim projektom EU fondova i evo, gotovo 6 miliona kuna ulazi u grad Vukovar, zaposlit ćemo skoro 23 osobe. Jedan dio financira i Vlada Republike Hrvatske iz državnog proračuna, gotovo 1 milijun kuna. Znači, idemo raditi i mislim da je to najmanje ono što mi danas možemo napraviti za naše prijatelje, suborce, kolege, za ljude koji su 91. ušli u obranu Republike Hrvatske, ne razmišljajući o posljedicama, i evo, na jedan način želimo im se odužiti i ja sam sretan i ponosan na činjenicu da im mogu na ovakav način zahvaliti na svemu onome što su dali tijekom Domovinskog obrambenog rata. Gospodine Šoliću, nemamo puno vremena, ali evo možda još da se osvrnemo. Braniteljska populacija je dosta ranjiva. Ovim projektima na neki način kao da im se ponovno udahnjuje život i daje mogućnost da budu aktivni i ponovo se daju zajednici. Tako je, upravo je to ono što svih ovih dosadašnjih godina nije rađeno. Mi smo se potrudili isplanirati, programirati, učiniti sve kako bi vratili dostojanstvo i dignitet hrvatskom branitelju, ali isto tako i pomogli njihovim obiteljima, suprugama u budućnosti i za bolje hrvatskog branitelja sutra.
povezali ste mladost, povezali ste hrvatske branitelje. Lijepo je čuti, 23 mladih Vukovaraca dobit će posao kroz ova tri projekta. Tako je. Zaposlit ćemo mlade ljude i ono što je možda i najbitnije u svemu tome, uz svu ovu pomoć koju ćemo pružiti i rehabilitaciju koju ćemo pružiti hrvatskim braniteljima, je činjenica da smo povezali sve strukture i Ministarstvo hrvatskih branitelja, Vladu Republike Hrvatske, grad Vukovar, Razvojnu agenciju i same hrvatske branitelje stavili u jedan snop i zajedničkim snagama idemo naprijed. Hvala vam lijepo što ste i vi odvojili vrijeme. Evo, zajedno ćemo, ostanite sa mnom, samo da pozdravimo naše drage gledatelje. Evo, poštovani gledatelji, čuli ste ovdje u Vukovaru predstavljen je projekt Simpa, treći u nizu koji je namijenjen hrvatskim braniteljima. Detaljnije o predstavljanju ovog projekta na početnoj konferenciji da ćemo i u našoj središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik koja je na programu u 19 sati, naravno i u našoj emisiji za hrvatske branitelje Domovnica, ali i u emisiji Vukovarski mozaik. Lijep vam pozdrav iz grada heroja, a Vukovarci bi rekli iz grada Vukovara. Lijep pozdrav našoj ekipi. U Dnevni divan uživo se iz Vukovara javila naša Jasna Matija Sabljan. Mi ćemo napraviti kratak predah i podsjetiti se još jednom na najvažnije današnje vijesti. Nakon toga ponovno smo u studiju. Nakon uskršnje stanke aktualnim satom počela je 12. sjednica Hrvatskog sabora. Nikola Grmoja iz Mosta na početku je predsjedniku sabora Gordanu Jandrokoviću rekao da ga moli da bude razuman i točku o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa stavi na dnevni red u razumno vrijeme. Vaš zahtjev je uvršten prvi dan nakon što ste podnijeli zahtjev. Iznimno sam korektno uvrstio vašu točku i odbijam vaš prigovor, rekao mu je Jandroković. Gordan Maras ponovno je upozoren da njegova naljepnica kojom promovira svoju kandidaturu na evropskim izborima krši pravila te da će biti prijavljen etičkom povjerenstvu. Želimo veće mirovine za naše građane, rekao je ministar Marko Pavić Tomislavu Sokolu na pitanje o ciljevima mirovinske reforme. Dodao je da se htjelo riješiti i nepravilnosti i nejednakosti, a treći cilj je prema ministrovim riječima bilo ojačati mirovinski drugi stup. Predstavnici vlade odgovarat će na zastupnička pitanja, a među onima koji će postavljati pitanja predstavnicima vlade 30 je onih koji su na listama za evropske izbore. Branko Bačić, predsjednik Kluba zastupnika HDZ-a, uoči aktualnog prijepodneva odgovarao je na pitanja novinara. Održan je sastanak kluba na kojemu nije bilo potpredsjednika sabora i zamjenika predsjednika HDZ-a Milijana Brkića. Bačić je potvrdio da Brkića nije bilo na sastanku i rekao da se ispričao za nedolazak jer je jutros imao neke obaveze. Što se tiče rada gospodina Brkića u saboru, tu apsolutno nema nikakvog problema, rekao je Bačić. Upitan šteti li Brkić HDZ-u i predstavlja li uteg za stranku, Bačić je spomenuo izjavu predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića, koji je jučer, nakon sastanka užeg predsjedništva HDZ-a, rekao da je Brkić iznio svoju stranu, ali da će se pustiti institucije da rade svoj posao, nakon čega će se vidjeti što dalje. Nemam što dodati na ono što je premijer rekao, kazao je Bačić. U petak navečer u vukovarskom prigradskom naselju Lipovača na nogometnom igralištu poderana je hrvatska zastava, u subotu je zamijenjena, a u nedjelju je i ta nova zastava uništena. Ovaj slučaj nije jedini. Prošloga tjedna na gradskom stadionu u Borovu naselju na ćirilici su ispisani grafiti neprimjerena sadržaja. U tijeku su policijski izvidi. Turistička zajednica grada Vukovara dobila je novi izgled, ali i funkciju. Postala je regionalni centar mobilnosti koji će imati funkciju pružanja svih informacija o mogućnostima putovanja održivim sredstvima mobilnosti u užem i širem području Vukovara. Kroz projekt je formirana mreža od 10 dunavskih bisera turističkih destinacija uzduž Dunava, a hrvatski adut je upravo Vukovar.
gdje smo zapravo nastavili promovirati tu priču grada Vukovara kao grada na Dunavu, povezan u sklopu Dunavske strategije sa ostalim podunavskim zemljama i gradovima koji leže na Dunavu, i to nam je u europskom smislu priča od izuzetnog značaja. Potencijal rijeke Dunav i u gospodarskom i u turističkom smislu je apsolutno nemjerljiv. Prema tome vrlo je važno biti jedan od ovih gradova, dakle ovdje je 9 zemalja, 15 projektnih partnera kroz koji se evo ne samo i povezujemo, nego stvaramo nove prilike. Kroz tu sinergiju, suradnju i grada i turističke zajednice i ovih europskih projekata, mislim da zaista postajemo jedna nova turistička destinacija u europskim okvirima, atraktivna upravo zbog te održivosti, odnosno održive mobilnosti odlaska iz jednog bisera u drugi, ne koristeći osobni automobil, nego koristeći upravo javni prijevoz, bicikl, brod, elektrosolarni brod i slično. Zbog radova na vodoopskrbnom sustavu u Ceriću, a kojima je cilj podizanje tlaka u vodovodnoj mreži, u sljedeća 2 do 3 dana moglo bi doći do zamućenja vode. Iz Vinkovačkog vodovoda mole korisnike za razumijevanje. Vrijeme danas djelomice sunčano, prijepodne uz oblačenje vrijeme mjestimice će biti kiša u gorskim predjelima i na sjevernom Jadranu. Poslije podne i navečer su uz umjeren razvoj oblaka, uglavnom u unutrašnjosti mogući lokalni pljuskovi. Vjetar povremeno umjeren južni i jugoistočni, u gorju ponegdje i vrlo jak jugozapadni, a duž obale umjereno do jako jugo. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 19 do 24 stupnjeva Celzijevih. U proteklih godinu dana barem jednu knjigu pročitalo 42% građana Hrvatske, što je pad u odnosu na godinu ranije kada je čitanost iznosila 56%. Pokazuju to objavljeni podaci o čitanosti u Hrvatskoj. Kako bi se promicala knjiga i kultura čitanja, održava se Noć knjige koje se već godinama priključuje i Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci. A nešto detaljnije o Noći knjige koja je održana jučer reći će nam ravnateljica Gradske knjižnice Vedra Ana Lugić. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Lijep pozdrav vam i vašim gledateljima. Evo, Noć knjige, Gradska knjižnica čitaonica se zapravo priključuje obilježavanju od samih početaka. To je prije koliko 8 godina je počela. Naravno. Noć knjige je manifestacija koja se u Hrvatskoj održava od 2012. godine. Gradska knjižnica čitaonica Vinkovci uključena je u tu manifestaciju od njenog početka. Ovo je 8 godina za redom. Povod za to su dva datuma, 22. travanj je Dan Hrvatske knjige, a 23. je Svjetski dan knjige i autorskih prava. To je jednostavno prilika u kojoj govorimo više o knjizi, o važnosti čitanju, posebno danas kada su nove tehnologije sve više pristupačne kako djeci tako i odraslima. Jednostavno je to jedna manifestacija koja se u Hrvatskoj provodi kako bi se više govorilo o čitanju, o knjigama. Mi slušamo potrebe naših korisnika, tako da svake godine je program sve bogatiji i bogatiji, raznovrsniji. Kako je bilo ove godine? Što ste sve imali? Dakle, obilježavanje je počelo od ranog poslijepodneva pa sve do kasnih večernjih sati. Tako je. Već od 17.30 počeli smo s ovim najmanjima, jer znamo da oni ne mogu biti dugo budni. To je matineja.
imali smo dvije radionice koje su se zvale Bajkama u san za mlađu i stariju skupinu, gdje su se čitale omiljene bajke i priče i razgovaralo se na ovogodišnja tema Noći knjige bila je omiljeni junaci knjigama i stripovima, te se razgovaralo s djecom o njihovim najdražim likovima, u pričama, kako ih oni doživljavaju i to je sve bilo upriličeno kasnije sa crtežima i bilo je posjećeno. Jeste li zadovoljni odazivom kada govorimo općenito o Noći knjige, ne samo o najmlađima? Jesmo, zadovoljni smo odazivom, s tim da ove godine je bilo specifično da održana je utorak, tradicionalno 23. travnja, no međutim ove godine se to pogodilo da je nakon Uskrsa, djeci su bili praznici, tako da je većina djece i otputovala. S obzirom na te okolnosti, bilo je posjećeno, jer smo išli smo na publiku ciljanu, s obzirom da smo proveli prije toga jedno naše interno istraživanje, što bi oni to htjeli. Imali smo, nažalost, jednu nezgodu, autorica knjige Ljiljana Adamović, Divlje guske, nazvala nas u 17 sati i, nažalost, morala otkazati promociju zbog zdravstvenih tegoba. No, to je nešto što zasigurno nećemo ostati dužni našim korisnicima. Autorica se ispričala, evo ja im se još jedan put ispričavam ovim putem. Promocija knjige će biti održana, čim se autorica vrati, i to će svakako biti najavljeno i bit će korisnici obavješteni, tako da ćemo to odraditi. Nakon toga smo imali jedno putopisno predavanje putopisca Antona Papića o Kazahstanu, koji boravio tamo 15 dana i to nam je zajedno sa fotografijama prikazao na jednoj PowerPoint prezentaciji i bilo je zaista jako posjećeno. Mislim da nije bilo slobodne stolice. A nakon toga naše knjižničarke sa posebnog odjela za odrasli organizirale su jedan književni kviz koji je bio zaista odličan. Prijavile su se 4 ekipe. Bilo je natjecanje na temu Noći knjige. To je završilo oko 23 sata. Pobjedila je, čini mi se, grupa broj 2 i tako se zovu. I poklonili smo svim sudionicima besplatno članstvo u knjižnici, a Nakladnička kuća Znanje nam je tom prigodom darovala knjige koje smo im mogli pokloniti kao pobjednicima. Što kažete na ove podatke koje sam iznijela u samom uvodu? Dakle, tek 42% građana Hrvatske pročitalo je lani jednu knjigu. Što kažu podaci za Vinkovce? Pretpostavljam da nemate sada nekakve brojke koliko Vinkovčani čitaju, ali znate koliko knjižnica ima korisnika, pa evo u tom smislu čitaju li Vinkovčani? Pa ja moram reći, s obzirom na sve što se događa, na nove tehnologije, na nove medije, mi se zaista trudimo tu knjigu održati aktualnom. Ja bih rekla da puno toga u biti polazi od obitelji. Znači, mi jesmo jedan partner i obitelji i čitanju. Knjižnica organizira razna događanja gdje potičemo čitanje djeci od rođenja. Tako je ova kampanja Čitaj mi koju smo nedavno bili obilježili. Ja bih ono što mogu reći da recimo djeca koja nisu obuhvaćena vrtićem dolaze u knjižnicu, organizirane radionice i zaista nijednog dijete ne izađe iz naše knjižnice da nije posudilo barem jednu knjigu. Govorimo, educiramo roditelje koliko je važno da im čitaju i nadamo se da to ima sluha. O rezultatima ćemo možda moći pričati nešto kasnije kad vidimo kako je to sve proteklo. Što se tiče korisnika, ja moram reći da u knjižnici broj korisnika s obzirom na prošlu godinu nije opao, čak je nešto i porastao. Tako da jednostavno meni je drago što se to kod nas ne osjeti. Evo, to je to koliko mogu reći o čitanju. Ja zaista mislim da čitaju. Mi se trudimo što raznoliki fond oblikovati tako da svi budu zadovoljeni. I mi ne osjetimo taj pad čitanosti, barem ne u Vinkovcima. Da, spomenuli ste nove tehnologije, nove trendove. Koliko je zapravo teško danas ne samo djece nego i nama odraslima ispustiti iz ruke mobitel ili tablet i uzeti u ruke knjigu? Pa ovako, što se tiče toga, mi moramo reći da mi idemo u korak s vremenom. Da mi uopće ne bježimo ni od novih tehnologija. Tako je recimo i za Noć knjige u bibliobusi. U bibliobusu imali smo 3D printer gdje smo mogli našim korisnicima pokazati što je to biti 3D printer, kako radi. Izrađivali smo privjeske o Noći knjige i svaki posjetitelj koji je došao dobio je na poklon od knjižice takav jedan privjesak. Prošle godine smo u jednom projektu
sudjelovali zajedno sa Županijom Vukovarsko-Srijemskom i Ministarstvom kulture, gdje smo napravili 15 scena u važnosti Vukovarsko-Srijemske županije i svih njihovih znamenitosti. To je jednostavno novi način učenja. Mi od tih tehnologija ne bježimo i dapače mislimo da jesu potrebne danas. I kad ih tako postavimo, znači nema tu ili knjiga ili nova tehnologija. Sve to može ići zajedno. Mm-hmm. Može se čitati i na novim tehnologijama. Mislim, bitno da se čita, nije bitno je to knjiga ili je to sa pametnih uređaja. Važno je čitati. A nove tehnologije svakako, mi od njih ne možemo pobjeći. Društvo ide naprijed, tako da jednostavno moramo ih samo što bolje iskoristiti i naučiti kako da nam služe. Recimo, djeca su ostala oduševljena jer su jednostavno na nov način učila u našoj županiji. Tako da su se oduševila i bilo je priličena, budući da je knjiga Julijana Adamović otkazana, u 19 sati smo donijeli VR naočale gdje su i djeca i odrasli mogli pogledati tih 15 scena koje smo prošle godine dobili zahvaljujući tom projektu. To znači virtualna šetnja kroz Vukovarsko-srijemsku županiju. Tako je. Spomenuli ste najmlađe i rekli ste sami kako se razne akcije provode kako bi se djecu dakle, od malena naučilo da nekako zavole knjigu i da zavole čitanje. Spomenuli ste i nacionalnu kampanju čitanje. Ona je upravo svoju završnicu imala u Vinkovcima, pa ćemo mi u nastavku se podsjetiti kako je to izgledalo. Nakon toga vraćamo se u studiju. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci bila je domaćin proslave 6. rođendana ove hvalevrijedne i po mnogo čemu svrsishodne kampanje. Cilj ove kampanje je da djeca dolaze u knjižnicu, znači da potaknemo roditelje da što ranije sa svojim najmlađom djecom dolaze u knjižnicu kako bi djeca zavoljela knjigu, naučila samostalno čitati, kako bi im otkrili jedan svijet, priča i bajki koji će mu potpuniti njihov život. Riječ je o kampanji koja potiče čitanje naglas djeci od rođenja, prevedeno i pojednostavljeno, nikada nije prerano. Dakle, roditelji, bake, djedovi i ostale odrasle osobe u obitelji, znate što vam je činiti. Knjige u ruke i barem 15 minuta dnevno čitajte naglas najmlađima, pa i bebama. Često nas pitaju zašto bi trebali čitati tako malim bebama već od najranije dobi. Oni ništa ne razumiju. No međutim, izrazito je važno zbog razvoja predčitalačkih vještina. Znači, dragi roditelji, dok im čitate, javlja se emocionalna povezanost između djeteta kojem se čita, dijete razvija vokabular, maštu i ono što je najvažnije, ljubav prema čitanju. Koja je tijekom dosadašnje kampanje usađena velikom broju mališana diljem Hrvatske. Preko 60.000 djece i njihovih roditelja sudjelovalo je u više od 2.000 događaja tijekom prethodnih 6 godina, koliko već traje ova kampanja čija je važnost izuzetna. Važna je zato što je prva nacionalna kampanja za poticanje čitanja od najranije dobi i važna je zato što smo uspjeli u svih ovih 6 godina uistinu pokrenuti sve. I knjižničare koji su nam ipak na prvom mjestu, roditelje koji su najvažniji, uspjeli smo uključiti logopede, pedijatre, tako književnike, ilustratore. Organizaciju 6. rođendana kampanje Čitaj mi potpisala je Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci uz potporu Hrvatskoga čitateljskog društva, Hrvatskoga knjižničarskog društva, UNICEF-a, brojnih volontera, dakako i lokalnih vlasti. Ovakve kampanje su dobre da nas vrate nazad, da nas vrate knjigama, da nam se vrate onom lijepom i ugodnom vremenu provedenom u čitanju. Ali isto tako i knjiga može biti jedna lijepa poveznica obitelji gdje kroz čitanje svoje djeci svi zajedno možemo provesti ugodno vrijeme, ali i vrijeme u kojem ćemo nešto naučiti i mi i djeca. U okviru obilježavanja 6. rođendana kampanje Čitaj mi, vinkovački mališani, ali i njihovi roditelji, mogli su uživati u bogatom i raznovrsnom programu koji je vodio Mario Perković, poznati kao doktor Žbunj, dugogodišnji klaun doktor iz organizacije Crveni nosovi. Evo nas ponovno natrag u studiju. Kampanja Čitaj mi, završnica održana upravo u Vinkovcima, kako je došlo do toga? Pa ovako, kampanja Čitaj mi, mi smo od početka uključeni i u tu kampanju. To je prva nacionalna kampanja koja potiče čitanje djeci na glas od najranije dobi. Svake godine mi provodimo niz aktivnosti na nivou grada sa logopedskim društvom, sa našom vinkovačkom bolnicom, sa vrtićima, sa školama i mi su svake godine u biti niz aktivnosti koje mi provodimo događanja u knjižnici vezane su upravo za tu kampanju i to je nastavljeno u suradnji.
svake godine rođendan se održava vezan za jedan grad i za jednu knjižnicu. Mm-hmm. Ove godine smo izabrani mi kako bi bili domaćini šestog rođendana kampanje Čitaj mi. Zato smo zaista ponosni jer već 6 godina nizom aktivnosti i događanja sudjelujemo u tom projektu. Kada govorimo o toj kampanji Čitaj mi, istraživanja pokazuju kako djeci treba čitati od najranije dobi. Zašto je to važno? Pa vidjeli smo u prilogu. Jednostavno, cilj ove kampanje je da potičemo roditelje i odrasle koji čitaju djeci, da čitaju djeci na glas od rođenja. Jer tako se razvija i emocionalni razvoj. Jedan svijet. Uvodimo ih jedan svijet koji je jako bitan. Jer jako je teško da će netko zavoljiti knjigu kad odraste, mm-hmm. ako se prvi put susretne s njom. Ja stvarno govorim iz osobnog iskustva kada kažem da dijete koje odraslo u slikovnicu knjigu, on je ne doživljava tako. Znači, lutka, lopta, knjiga. To je njemu jednostavno nešto čim je on odrastao i to je prirodno. Dijete koje od početka ide u knjižnicu, doživljava knjižnicu kao jedan treći prostor u kojem se može ostvariti. I što ranije krenemo s tim, rezultati će biti neizostavni. Što se tiče čitanja, jer djeca će samostalno uzimati knjige, neće biti moranja, ajmo to tako nazvat. Naučit će samostalno čitati, zavoljet će knjigu i sve ono biti, recimo kad krenu u školu sa 7 godina, kad mi kažemo mora se čitati lektira, to su djeca koja su već pročitala nešto, kojima je to nešto zanimljivo. To su djeca koja su već bila u knjižnici, jednostavno predstavlja njima jedan poznati svijet. Čime je postojala potreba da se ta kampanja, da se krene sa tom kampanjom Čitaj mi, znači li to da su roditelji, da se možda uočilo da roditelji sve manje čitaju svoje djeci, pa i se na ovaj način ponovno htjelo nekako motivirati da se ponovno krene sa tim čitanjem djeci u najranijoj dobi? Pa kampanja, jednostavno cilj kampanje jeste da se djeci čita od najranije dobi, da roditelji sa djecom što ranije počnu dolaziti u knjižnice gradske kako bi postali korisnici i sve ovo što sam već unaprijed rekla. Ne znam da li postoje neka istraživanja kako je to bilo prije, kako je to danas. Smatram da se o tome treba govoriti. Znači, nije na odmet. Tako da vjerujem da će svoje, u biti rezultati su pokazali da nakon te kampanje da više dijete je učlanjeno u knjižnicu i sve više roditelja čita svoje djece. I to je jednostavno rezultat jedne kampanje koja je našla na dobar odaziv i to je dobro. To je tek jedna od aktivnosti koje provodi Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci. Čime ćete se sve baviti u narednom razdoblju, ne znam, u mjesecu svibnju recimo? Mjesec travanj je bio prebogat događanjima. Svibanj neće zaostati za njim puno. Trenutačno je u knjižnici jedna izložba od izvornika do prijevoda gdje se govori u biti o važnosti prevoditelja. To je jedna putujuća izložba koja ide od knjižnice do knjižnice. Kod nas će biti upriličena do 10. svibnja. Gdje će biti, na izložbi su članovi društva hrvatskih prevoditelja, gdje su njihovi prijevodi od prošle izložbe koji su sve napravljeni, njihova biografija, bibliografija. Na tu temu i pod te izložbe bit će i tribina o važnosti prevoditelja gdje će se predstaviti Alenka Mirković-Nađ sa svojih 15 godina prevodilačkog iskustva. Biće predstavljen njen opus prevodilački i ona će govoriti o važnosti, koliko biti je teško prevoditi, koji su ključni elementi prijevoda, kako dolazi do prijevoda, da li tekst dolazi do prevoditelja, da li prevoditelj sam traži tekst, gdje će biti upriličena za srednjoškolce na koji će moći pitati o važnosti prevođenja. Nadalje imamo nekoliko značajnih datuma u svibnju koje ćemo obilježiti. Tu je Dan Evrope 9. Mm-hmm. svibnja. Imamo jednu suradnju sa zdravstvenom i veterinarskom školom doktora Andrije Štampara u Vinkovcima sa njihovom knjižničarkom. Zatim imamo Majčin dan, Dan obitelji, gdje govorimo o važnosti obitelji. Imat ćemo radionicu na dječjem odjelu. Sudjelujemo u projektu Volonteri u parku gdje ćemo jednostavno izaći van iz knjižnice mm-hmm. i čitati priče na otvorenom i još niz događanja koja vjerojatno još će nastajati. O svemu ćete biti obavišteni na stranicama knjižnice i naravno, na Facebooku. Pozivaju se svi zainteresirani da sudjeluju svim vašim aktivnostima. I korisnici, potencijalni korisnici, pozivamo vas sve jer vjerujem da je program toliko raznolik da svatko nešto može pronaći za sebe.
Bliže nam se i ljeto, knjižnica uvijek ima onako prilagođeno radno vrijeme za vrijeme ljeta. Imate li možda veći broj nekako korisnika koji posuđuju knjige za vrijeme ljeta, jer ipak je specifično godišnje doba, ljudi su više na godišnjim odmorima? Ono što mogu reći, možda se čitaju malo laganija štiva i korisnici žele duže zadržati knjigu s obzirom na to da putuju, tako da ćemo ove godine uvesti, ja vjerujem, i jednu inovativnost, tako da knjige neće moći biti posuđene samo na 14 dana, nego i na mjesec dana, budući da korisnici putuju čak i van i onda im je nezgodno, sigurni su na to da je knjiga posuđena duže, tako da ćemo im izaći u susret. Evo, zaista, dakle, osluškujete potrebe svojih korisnika. A to je u biti najbitnije, ili da nema njih, ne bi bilo i nas. I to je ono što nam je u biti najbitnije. I provest ćemo jednu anketu ove godine, u biti sve što Vinkovčani žele, a mi možemo upružiti, tako da idemo stvarno u tom smjeru da korisnici budu zadovoljni. A kada govorimo o vašim potrebama, što je sa izgradnjom nove gradske knjižnice? Pa to je nešto što se ove godine, o čem se priča. Ja se nadam da to će stvarno ove godine i biti. Grad ima najbolju namjeru, projekt je gotov, arheološka istraživanja su završena i ja mislim da će se ove godine krenuti u to, a nitko sretniji od nas kad stvarno to krene. Evo i mi ćemo to sve popratiti u našim informativnim emisijama. Vama hvala što ste bili gošća Dnevnog divana. Hvala vam. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije. Čuli ste, dakle, čitajte na glas svoje djeci i čitajte i sami. Umjesto moderne tehnologije nekad u ruke uzmite i knjigu u ruke. Budite naravno i uz program Vinkovačke televizije. Naše redovne emisije tijekom današnjega dana su, dakle, Demokracija, potom Dnevnik, Život piše priče, Domovnica, Plavi džuboks. Naravno, slušajte i dobru glazbu. Mi se od vas opraštamo uz hit dana Mija Dimšić, a vidimo se ponovno sutra na istom mjestu i u isto vrijeme. Lijep pozdrav. Ja znam da ti si drag mnogim drugim ženama, al ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. U noć povedi me, grli me i ljubi me, iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umreću i sve dok živim od tebi pjevat ću. Zlato moje, love.